Ja sam Petar Ćurić, dobrodošli u treću epizodu Petar Ćurić podcasta. Važno, važno. Pri kraju ovog videa otkriću vam jednu veliku ekskluzivu i najaviti zanimljiv događaj koji će se održati u Puli, zato obavezno ostanite sa mnom i poslušajte ovaj podcast do kraja. Ljudi, mi imamo problem. I naš problem je sa ženama. Ne, nije ono na što misliš. Govorim o Europi, govorim o Hrvatskoj, ali odnosi se i na Istru i na Pulu. Puno je premalo žena na vodećim pozicijama. Eto, izgovorio sam to. I ne sjećam se da sam vidio i jedan podcast u Hrvatskoj, a pogotovo ne podcast nekog muškarca, u kojem se javno problematizira ova tema. Da smo mi muškarci takvi tukci da to ne vidimo. Pa to je problem i nije samo problem žena, to je naš problem. Eto, ja sam odlučio progovoriti, iako sam prvi, neka sam, ne sramim se i nije me stid priznati i o tome zauzeti stav. Govorim o 32 godine liberalne demokracije u Istri. Od 1990. do 2022. Pula čeka prvu ženu na čelu grada. Pula nikada nije imala gradonačelnicu. A kao moderni, navodno štosni, suvremeni smo mi u Puli, ili slušamo lokalne vlasti svih ovih godina, Istra je najnaprednija regija u Hrvatskoj. Ta štosna i moderna Istra u 32 godine liberalne demokracije na čelu županije nije imala ženu. Nemoj, molim te sad, ne. Pustimo napredak. Pustimo, Istarska županija je napredna, gospodarstvo, pazi ovo. Istarska županija nije do sada doživjela da ju vodi žena. Nije imala županicu. Kakvu poruku šaljemo kao najrazvijenija hrvatska regija o ravnopravnosti spolova? Je li to spolna diskriminacija ili nije? A čekaj. Žena je u Istri više nego muškaraca. Po zadnjem popisu stanovništva iz 2021. godine, Istra je sa 208.000 pala na 195.000 stanovnika, a od njih, sudeći po omjeru iz onog prethodnog popisa na razini Hrvatske, 48,2% je muškaraca, a 51,8% žena. Da li ti to čuješ? Znači, svuda u Hrvatskoj, pa tako i u Istri, i u Puli, više je žena nego muškaraca i to za preko 3%. Ali ne, županiju mora voditi muškarac, je tako? E, baš smo neki. Pogledaj samo Pulu. Lani se na lokalnim izborima za čelnu osobu grada Pule kandidiralo više žena nego muškaraca. Koliko žena? Čekaj da prebrojim. 1, 2, 4. Znači, 4 kandidatkinje su se lani kandidirale za mjesto gradonačelnice Pule. I koga smo mi izabrali? A pazi, ja govorim o takozvanim naprednim sredinama. Pula i Istra si umišljaju da su napredni, smo napredni. Što je onda Karlovačka županija? Pazi, žena na čelu županije, Martina Furdek Hajdin. Još pritom sposobna žena, žena koju ljudi vole, žena kojoj vjeruju. Što je sa gradovima? Kako koji? Istarskim gradovima, naravno. Koliko gradova u Istri ovoga trena vode žene? I ne zanimaju me pozicije druge osobe, treće, četvrte, pročelnice, prve osobe. Znači, prva osoba vodi grad. Istra ima 10 gradova i 31 općinu. Od tih 10 gradova žena je gradonačelnica, samo pazi. To je omjer 1:10. Katastrofa. Matematička bi logika sugerirala omjer bar 50-50, 50-50. Ako je žena podjednako kao muškaraca. A nije, jer žena je više od muškaraca. Općine. E sad,
duboko udahnuti i zadržati zrak. Dvije općine od 31 općine u Istarskoj županiji, samo su dvije načelnice općine, jedna u Raši, druga u Medešćini. To je brat bratu još gori omjer, to je omjer 1:15, pa se ja ponekad pitam gdje mi to živimo. Je li mi to živimo u Iraku? Možda živimo u Saudijskoj Arabiji? Što je s ostatkom Hrvatske? Napravljena su istraživanja u ožujku lanjske godine. Od 128 gradova Hrvatska je imala 13 gradonačelnica. Tu bi omjer bio recimo kao u istarskim gradovima 1:10. Ako se računa 13 puta 10, to je 130, a obzirom da je gradova u Hrvatskoj 128, a ne 130, znači čak na razini Hrvatske bi bio i lagano za tlaku pozitivniji skor nego u Istri. Vidiš. Ko bi to rekao? I onda krenu priče. Da, ali žene su dogradonačelnice, one su pročelnice, one su... Ja sam. Ja ovdje govorim o ženama na vodećim pozicijama. Ja govorim o ženama kad su one numero uno. Kad ti žena komandira, ne samo u kući, nego na poslu, kad je žena šef, zanima te što misli, onda ostani i poslušaj. Prvo, napomena. Ja sam često i vrlo uspješno surađivao sa ženama iznad mene, da se tako izrazim. Od gradonačelnica, pročelnica, ravnateljica kazališta, profesorica, predsjednica političkih stranaka pa nadalje. I ne samo što mi je cool surađivati sa ženama na vodećim pozicijama, nego evo otvoreno kažem i priznajem, možda čak i radije surađujem sa ženama nego sa muškarcima. Pa makar me prozvali feministom. Neću koristiti klasična objašnjenja poput žene su predanije, odgovornije, pedantnije, detaljnije, obazrivije, socijalno osjetljivije. To sve stoji, ali nisam na to mislio. Nešto drugo sam želio reći, ili možda samo ja imam tu sreću da poznam baš te žene koje su pametnije, obrazovanije, snažnije i zaista otpornije od većine nas muškaraca. Te žene su liderice, ja sam ponosan na njih i ugledam se na njih i mnoge su mi i uzori. Ali vratimo se mi ipak svakodnevnica. Na planeti Zemlji je 195 službeno priznatih država. Pazi, od svih njih, samo ih je 63 na čelu ikada imalo ženu. Omjer je taj 1:3. I to tek od 1960. godine na ovamo, kada je prva žena, Sirimavo Bandaranaike, postala premijerka Šri Lanke. Znači, tek 1960. godine je uopće neka žena ikada bila na čelu jedne moderne države. Sada ispada po tom primjeru da je Hrvatska čak i napredna. Ne bi čovjek ovaj rekao, ali ispada tako. Dakle, da, za razliku od, pazi sad, Amerike, Rusije, Kine, Italije, Japana, Meksika, koji još uvijek na čelu svojih država nikada nisu imali ženu, nismo imali. Imali smo, Kolinda Grabar-Kitarović bila je prva žena predsjednik Republike Hrvatske, od 1918. do 2020. Što sam rekao, 1918. do 2018. do 2020. Ja sam imao čast i s njome surađivati kroz radnu skupinu predsjednice Republike za razvoj identiteta i brenda Republike Hrvatske, gdje me imenovala dekretom u studenom 2018. Ja mogu potvrditi ovako iz osobnog iskustva da je surađivati s njom bilo stvarno pozitivno. A sad, ekskluziva o kojem sam govorio na početku i koju sam vam najavio. Dakle, ekskluziva. Prvo, Hrvatska je među rijetkim državama koji su na čelu ne samo republike, nego i vlade, bile žene. Dakako, mislim na gospođu Jadranku Kosor, prvu hrvatsku premijerku, prvu hrvatsku ženu predsjednika vlade. Ona je, kao što znate, u svoje vremeno bila i najmoćnija političarka u zemlji, s obzirom da mi nemamo
predsjednički sustav nego parlamentarni, gospođa Kosor je dužnost najmoćnije političarke obnašala više od 2 godine. A ekskluziva je da će prva hrvatska premijerka u ponedjeljak 9. svibnja na Dan Europe nakon više od 10 godina službeno posjetiti Istru i Pulu, doći će na sveučilište Jurija Dobrile gdje će, dakle, 9. svibnja u 12 sati, dvorana Pula, predstaviti svoju novu knjigu Premijerka. Ponavljam, to je prvi put u zadnjih 10 godina da je gospođa Kosor službeno u Puli i u Istri. Kao suorganizator i kao moderator ovog događaja, pozivam te. Pridruži nam se, ulaz je besplatan, informacije možeš dobiti na mail petarčurištv@gmail.com ili mobitel 091-532-9405. Zato ne dvoji! Prijavi se na Petar Čurić podcast, stisni subscribe, stisni zvonce, tebe ne košta ništa, a meni zaista omogućuje vidljivost i ovog videa i svih mojih inicijativa. Vidimo se u Puli, sveučilište Jurija Dobrile, ponedjeljak, 9. svibnja u 12 sati, dvorana Pula, Preradovićeva 1.